prije svega dobar dan svima. Jutro smo predali prijedlog za glasanje, odnosno za raspravu o povjerenju Viliju Berošu, ministru zdravstva u Vladi Republike Hrvatske. Tu inicijativu podržali su svi oporbeni klubovi, osim kluba Hrvatskih suverenista koji su najavili da bez obzira što nisu svojim potpisima podržali sam prijedlog za opoziv, da će glasati za opoziv ministra Beroša. Razlozi zbog čega smo to pokrenuli, nažalost, su jasni svim građankama i građanima Republike Hrvatske. Nagomilani dugovi u zdravstvu koji su doveli do toga da je bolnicama u jeku pandemije obustavljena isporuka lijekova. Već samo to bi bio dovoljan razlog da se pokrene opoziv ministra zdravstva, no nažalost nije jedan. Osim toga, ogromni problemi sa sustavom cijepljenja. A uz to saznamo da postoje indicije za u najboljem slučaju pogodovanje kod izrade sustava cijepljenja. Dakle, sustav koji ne funkcionira je dodijeljen da se izradi ljudima koji su povezani sa ministrom Berošom. Sumnjive javne nabave u Ministarstvu zdravstva, poput one gdje su cvjećarici dane IT usluge ili namješteni natječaj za ministra Hebranga ili ministra Ljubičića, bivši ministar zdravstva, također u HDZ-ovim vladama, koji su doduše obustavljeni, ali tek nakon što su o njima počeli pisati mediji. Tako da ostaje pitanje ima li među svim onim nabavama koji još nisu pročešljane nekih sličnih opcija. Ministarstvo zdravstva naprosto ne funkcionira. Reformi nema, a koliko se to odražava na život i zdravlje ljudi, možda najbolje vidimo zadnjih dana u slučaju klinike za tumore, gdje građani oboljeli od teških bolesti, od malignih bolesti, ne mogu dobiti adekvatnu zdravstvenu skrb. Sve to govori koliko sustav Ministarstva zdravstva ne funkcionira. A najodgovornija osoba je naravno ona koja je na čelu sustava. I zbog toga želimo da se povede rasprava o tome kako sustav zdravstva funkcionira, kako Beroš radi svoj posao i u konačnici želimo da Beroš ode. Zašto? Zato što naprosto u ovom trenutku nije napravio ništa pozitivno za zdravstveni sustav, a sve ono negativno što je napravio dovodi do direktne ugroze za život i zdravlje ljudi.